Nekada davno, toliko davno da se tih vremena više niko ni ne sjeća, moćni velmoža, gospodar silnog Sokograda, jahaše kotlinom diveći se svom posedu. Odjednom smrači se nebo nad Ozrenom, sevnu munja, grunu grom i zadrhta zemlja sve do Rtnja. Kon se uplaši, junak pade i mnogo se povredi. Činilo se da su mu sve kosti polomljene i da će to biti njegov kraj. A onda je začuo klokot vode. Polako i bolno stigao je do izvora i počeo da pije. I dogodi se čudo. Sa svakim gutljajem gospodar Sokograda bivao je sve jači, a nakon što se je okupao u izvoru, potpuno je ozdravio. Proču se glas o vodi isceliteljici na sve 4 strane sveta i narod pohrli da potraži lek svojim boljkama. I mnogi ozdraviše od te vode u kotlini među Ozrenom i Rtnjem, a neki od njih poželeše da nikada ne napuste te lepe krajeve, pa tu i domove izgradiše. I tako, legenda kaže, nastade Sokobanja. Čak i ako niste od onih koji mnogo veruju u priče i predanja, iako su vam draža racionalnija objašnjenja, za Sokobanju ste sigurno čuli. Ova lepotica, smeštena u centralnom delu jugoistočne Srbije, umivena, sređena i večno mlada, jedna je od kraljica banjskog turizma naše zemlje, a to je oduvek i bila. Mi se nalazimo u centru Sokobanje ili, kako bih bolje rekao, u epicentru turizma Republike Srbije. Naime, pre 185 godina ovdje je započeo organizovani turizam u Sokobanji i u našoj zemlji. Na nalog knjaza Miloša Obrenovića 21. juna 1837. godine napisan je prvi srpski turistički vaučer kojim je zastavnik Aleksa Lazarević iz Kragujevca upućen na upotrebu lekovite vode u Sokobanju baš. I on je imao sve elemente današnjeg modernog vaučera. Dakle, rezervaciju smeštaja, usluge ishrane i upotrebu lekovite vode. Čak je stojalo u vaučeru da se zastavniku Lazareviću obezbedi i po jedna sveća na dan, jer u to vreme nije bilo struje. Sa prvim gostom u Sokobanji kao da se nešto otvorilo i skoro pa magično počelo da privlači posetioce u ove krajeve. Uskoro nije bilo viđenije ličnosti koja ovdje nije dolazila na lečenje i odmor, a kako je jedan od stalnih gostiju bio i knez Miloš Obrenović, koji je ovdje podigao i svoj konak, Sokobanja je za vreme njegovog boravka u njoj funkcionisala i kao prestonica Srbije. Veoma je interesantan podatak da je Sokobanja od 1835. godine jedina imala školovanog lekara. Od ukupno 5 školovanih lekara u Srbiji, jedan je bio u Sokobanji i to je jedan jedini hirurg bio u našoj zemlji, Leopold Erlich, koji se kasnije pokrstio, prihvatio pravoslavnu veru i dobio ime dr. Đorđe Novaković, koga su Sokobanjci zvali dr. Đoka Pokrštenjak. Naime, ova ambulanta opsluživala je nekoliko srezova, čak i niški, i zaječarski, i aleksinački, i bila je epicentar također zdravstva u tadašnjoj Srbiji. Zvanično, lekovitost sokobanskih voda naučno je 1908. ustanovio profesor Marko Leko, a 2,5 decenije kasnije nalaze je potvrdio i profesor Dragoljub Jovanović, saradnik čuvene Marije Kiri. I titulu jedne od najlepših banja u Srbiji i mesta gde zemlja daruje, vode okrepljuju, a sam vazduh leči, Sokobanja zadržala je sve do današnjih dana. Ono što je nauka potvrdila tek u novije doba, stari narodi koji su živeli na ovim prostorima znali su od pamtiveka. Sokobanja je još od davnih vremena bila poznata po svojoj lekovitosti i blagotvornom dejstvu na organizam. Na njenoj teritoriji otkriveni su tragovi civilizacija još iz Neolita, dok se kao vojno utvrđenje i naselje prvi put pominje u 15. veku. Danas najočigledniji trag tih starih civilizacija i naroda kojima je banja bila dom, su ostaci rimskog kupatila na kojima je kasnije sazidan turski hamam. Hamam posluje u okviru okosnice sokobanjskog zdravstvenog turizma, a to je specijalna bolnica Sokobanja. Hamam je star 500 godina, on je podignut na temeljima rimskih termi, što znači da su i ranije civilizacije koristile pogodnosti za lečenje. Dokaz tome je dno bazena u ženskom hamamu koje je pokriveno pločicama iz tog perioda. Znači u hamamu se nalaze 2 bazena, jedan je muški i drugi je ženski. U njemu je sniman popularan film Zona Zamfirova i imamo 8 kada u kojima se naravno vrši terapijsko kupanje termalnom mineralnom vodom, a najatraktivnije je 9. kada koja je pod zaštitom države i to je kada kneza Miloš Obrenović. Amam u Sokobanji danas je najstarije tursko kupatilo u Srbiji koje još uvijek radi. Zato, osim gostiju na lečenju, ovo lepo zdanje već godinama privlači i turiste željne opuštanja i uživanja u autentičnoj atmosferi, ali i na daleko poznatoj sokobanskoj lekovitoj vodi. Termomineralna voda je jedna ekskluziva ovog našeg mesta i bolnice, zato što izvire sa velike dubine i koristi se za inhalaciju i za kupanje. Što se tiče kupanja, leči koštano zglobna oboljenja, a za inhalaciju se koristi za lečenje disenih organa kod dece i odraslih. To što druge banje nemaju, a ima Sokobanja, je ta radonska mineralna voda koja izvire iz zemlje, koja sadrži nizak procenat radona koji pozitivno deluje na disene organe. Amam radi preko cele godine, on je otvoren kako za pacijente, tako i za turiste. U njemu rade izvrsno obučeni fizioterapeuti koji rade podvodne i ručne masaže pod kontrolom fizijatara. Amam u Sokobanji danas je nepokretno kulturno dobro i zaštićen je kao spomenik kulture. Posjetiti njega zato je kao muzej. To je mesto gde se možete izgubiti u istoriji, zaviriti u način života u prošlim vremenima, ali i makar na trenutak osjetiti iste blagodeti u kojima su uživali i neki stari bančani. Smeštena u istoimenoj kotlini i okružena vencem od čak 7 planina, Sokobanja je raj za ljubitelje dugih šetnji po prirodi. Bilo da ste u ozbiljnoj kondiciji ili samo rekreativac, u njoj ćete pronaći nešto za vas, jer Ozren, Rtanj, Devica, Slemen, Krstatac, Bukovik i Rožanj pružaju neograničene mogućnosti za uživanje, istraživanje i avanturu. Kroz njihova planinska nedra, kao žila kucavica čitavog kraja, protiče reka Moravica. Reka Moravica jeste prirodna granica između balkanskih i karpatskih planina, tako da slobodno možemo da kažemo da se nalazimo na severnoj strani planine Device, odnosno na početku balkanskih planina. Sve odavde pa skroz do Crnog mora, Bugarske, Rumunije i Moldavije su balkanske planine. Izvor Moravice jedno je od omiljenih izletišta u Sokobanji. U letnjem periodu, kada su temperature visoke, ovo je pravo mesto za odmor i osveženje. Voda Moravice je hladna i čista. U njoj se i golim okom može vidjeti veliki broj riba, a kažu da su se rakovi iz ove reke nekada mogli naći na trpezama mnogih evropskih gradova. Kako se izvor Moravice nalazi u podnožju planine Device, ovo je i tačka odakle kreću brojne planinarske staze. Ceo Sokobanjski kraj je poznat po različitim atrakcijama. Naravno, planinarske staze prožimaju sve te delove koji su svaki za sebe posebna priča. Ovdje imate guste bukove šume, imate aluvijalne ravni, pune livada, ravnice i tako dalje. Međutim, preko 1000 metara kreću krečničke površine. To su bezvodne površine gdje nemate ni jednog potoka, ni reku, niti bilo šta. Ali, na primjer, na planini Device koja se nalazi blizu nas ovdje, na njenoj visoravni se nalazi veliki broj vrtača, jama, uvala. Mi kažemo ovdje propasti. To su jame bez dna, to su neke jame, ledenice koje mogu da budu duboki preko 100 metara dubine. Tako da, sve ove planine oko nas su raznolike i sa nekim oštrim vrhovima. Vi ispod tih vrhova možete čak da nađete i zanimljiva kraška vrela, kao što je, na primjer, jedno od ovih gdje se sad nalazi. Tako lepu i zdravu prirodu kao onu koja okružuje Sokobanju retko ćete gdje pronaći. Mesta koja još uvek odolevaju pred navalom industrijalizacije i savremenog načina života danas su sve ređa, pa svaki minut proveden u njima vredi neizmerno više. Tome će vam svedočiti svako ko je ikada posjetio Sokobanju, mesto kome su živopisni pejzaži doneli nadimak koji posljednjih godina sa ponosom nosi – zeleno srce Srbije. Sa zdravom i očuvanom životnom sredinom, bez industrijskih zagađivača, brojnim prirodnim atrakcijama i zaštićenim vrednostima sa rekreativnom, zdravstvenom i obrazovnom funkcijom, Sokobanja ima velike potencijale za razvoj takozvanog ekoturizma. Ova mala opština velikih prirodnih lepota još 1992. proglašena je prvom ekološkom opštinom u Srbiji. Od tih davnih dana pa sve do danas postala je jedna od najpoznatijih turističkih destinacija u našoj zemlji koju pohode turisti ne samo iz Srbije, već i čitavog regiona. Dolazim iz Zagreba, tu sam došla turistički malo u obilazak. Sokobanja mi se jako sviđa, malo mjesto, brdovito, čisti zrak, odlična hrana, puno izletišta i prilagođeno za malu djecu kao što je Mali Fran iz Zagreba. Sokobanske planine, ispresecane brojnim potocima, rečicama i jezerima, kao i prelepim proplancima i livadama, darovale su ovo mesto mnogobrojnim izletištima na kojima ljudi rado i često provode po čitav dan. Najpoznatije i najposećenije je Lepterija. Lepterija je danas proglašena predelom izuzetnih vrednosti i ona je udaljena 1,5 km od samog centra Sokobanje. Može se doći asfaltnim putem ili šumskom stazom pored parka Banjica. Meštani kažu da ovo neobično ime Lepterija duguje grčkoj reči za slobodu. Nadomak Lepterije i danas se vide ostaci Sokograda u kome je nekada bilo mnogo robova. Oni koji bi uspeli da izađu van zidina okupljali su se oko izvora vode i to mesto prozvali Lepterija, to jest slobodište. Jedna druga lokalna legenda o imenu ovog mesta daleko je draža svim romantičnim dušama jer priča priču o srpskom Romeu i Juliji, devojci Lepteriji i momku Županu. Prema jednoj legendi, sin gospodara Vrmđanskog grada i ćerka gospodara Sokograda su se voleli, ali pošto je njihova ljubav bila zabranjena, oni su rešili da pobegnu negde. Međutim, kada je gospodar Sokograda to saznao, on je naredio svojoj vojsci da je nađu i da je pogube na onom proplanku Lepterije, pa je tako i ostalo ime Lepterija za to izletište. A zbog velike tuge za njom, sin gospodara Vrmđanskog grada se bacio u reku i danas po njemu grad plaža u Sokobanji nosi naziv Župan. U koju god od ove dve verzije priče da verujete, na Lepteriji ćete sigurno uživati. Bilo da volite predah na uređenim mestima za piknik sa drvenim klupama, stolovima i delovima za loženje vatre, ili ipak preferirate divlje puteljke i brčkanje na kamenitoj rečnoj plaži, ovdje ćete pronaći kutak da predahnete, napunite baterije i nastavite svoju sokobansku avanturu. Sokobanja je idealno mesto za avanturiste i istraživače koji žele da otkriju tajne predela u netaknutoj prirodi. U neposrednoj blizini banje nalazi se nekoliko pećina, ali ovi krajevi vrve i od skrivenih staza, jama, divljih terena i mesta do kojih dolaze samo najuporniji. Jer kao i obično, za najveći užitak potrebno je da se malo pomučite. Sokobansko selo Šarbanovac na južnoj padini Rtnja krije jedan malo poznati biser prirode za koji osim lokalaca zna tek šačica avanturista, jamu Veliku Poricu. Selo Šarbanovac ima prirodnu atrakciju, to je pećina sa jamskim ulazom koja se nalazi nekih 7-8 km od sela. Radi se o jednom objektu koji je onako grandiozne veličine, za koga ljudi, vrlo malo ljudi je čulo i poznat je uglavnom meštanima sela i jednom delu planinarskih društava koji na ovom prostoru izvodi svoje planinarske akcije. Ova pećina nosi naziv Velika Porica. Čim kažemo velika, znači postoji i Mala Porica. Mala Porica je par kilometara dalje odavde, ali ona mnogo manja i nije ovako atraktivna kao ova. A Porica, znamo da je pora na ljudskoj koži otvor kroz koji koza diše, a u tom nekom verovanju pećine, jame, propasi, što je domaći lokalni naziv za objekat, znači rupu bukvalno u zemlji, su objekti kroz kojih zemlja kao planeta diše. Zbog toga, kažem, je ovo mesto baš veličanstveno po tome, jer vi kad ovdje dođete osjećate se laki, čisti, pročišćeni i ono bukvalno iz vas izvlači svu lošu negativnu energiju, kao što i same zemlje kroz ovaj otvor ta neka energija izlazi. Za dolazak do Porice biće vam potrebno vozilo, udobne patike i zrnce entuzijazma, jer se posljednji deo puta prelazi peške. Staza se blago uzdiže iznad sela do visoravni ravnište na oko 640 metara nadmorske visine, odakle će vas put prema severoistoku kroz useke i vrtače dovesti do impozantnog ulaza. Jama se spušta vertikalno oko 10 metara u vidu kaskada i na samom dnu se račva u nekoliko pećinskih hodnika. U nju se silazi merdevinama, a spust i uspon mogu biti prilično zahtjevni, naročito za turiste slabije kondicije. Ipak, ono što ćete zateći ako skupite hrabrost i uđete u Veliku Poricu, vredi truda. Ovo je veličanstveni objekat što po svojoj veličini, znači prečnika ulaza je nekih 30-ak metara, dubina je nekih 15-ak metara sa dve velike dvorane koje su sve u nekim raznim duginim bojama sa lepim pećinskim nakitom. Veličine dvorana su nekih 50-60 metara, a ukupna veličina ove pećine sa jamskim ulazom je negde oko 200 metara. Zahvaljujući entuzijazmu i nepresušnoj energiji meštana Šarbanovaca, posljednjih godina dosta se radi na promociji ovog grandioznog lokaliteta. Popravljen je put i markirane su staze za planinare. Više od svega, ovi ljudi žele da njihova Porica dobije pažnju i mesto u turističkoj ponudi Srbije, koju svakako zaslužuje. Međuvremeno je formirano i udruženje koje baš nosi naziv Velika Porica Rtanj sa ciljem animacije ljudi, sa ciljem pre svega prezentacije i naknadno animacije ljudi za dolaskom u ovaj prostor, znači da ovo vide, da dožive i s tim što ovo nije znači krajnji cilj tog nekog putešestvija kroz ovaj prostor. Odavde nadalje se kreće do objekta, do jednog vrha u okviru staze koje se zove Mali Rtanjski vrhovi, gde, to je na neke 1040 metara nadmorske visine, gde se pruža jedan izuzetno lep vidik, maltene do pola Bugarske. I to je isto, kažem, će biti objedinjeno kao kroz ponudu udruženja i uopšte, znači, kao jedna turistička atrakcija, nova turistička atrakcija za Sokobanju i uopšte ovaj prostor, ovaj deo Srbije. Žitelji Sokobanje i okolnih sela nadaleko su poznati po svojoj gostoljubivosti. Među lokalnim stanovništvom ima izuzetnih domaćina, pa ćete u koje god doba godine da dođete ovdje biti dočekani ne samo kao gosti, već i kao dragi prijatelji. Predeli oko Sokobanje pravi su rasadnici ideja, pa se sve više domaćinstava bavi etnoturizmom. Zato ne treba da vas čudi ako šetajući kroz Jošanicu, selo ugneždeno između Rtnja i Bukovika, naiđete na prelepo uređena dvorišta i čujete skoro zaboravljeni zvuk vodeničnog točka. Moja vodenica, koja je nasljedstvo od pokojnog dede, datira iz 1888. godine po zvaničnom dokumentu koji posjedujemo, a to je plan domaćinstva koji je uradio ruski zemljomer Roman Babetski. A po nekom pisanom dokumentu koji također posjedujem, vodenica postoji još od 1821. godine, što znači da je skoro dva veka ovdje u vlasništvu. Karakteristično je za ovu vodenicu da se prenosi s kolena na koleno, a nije ortačka, za razliku od ostalih vodenica koje su ortačke. Danijel je četvrta generacija vodeničara. Još kao dete je pomagao u poslu dedi i ocu i tako ispekao zanat. Pamti da je tada u njegovom selu bilo 37 vodenice potočara. Danas ostala je samo ova njegova. A u njoj kao da je vreme stalo. Točak vrti, mlinski kamen melje, brašno se seje i sve je isto kao i pre dva veka, kada su vodenice bile neodvojivi deo života ljudi u ovim krajevima. Danijel danas u svojoj vodenici melje sve vrste žitarica. Po brašno dolaze ljudi iz čitavog sokobanskog kraja, ali sve češći i gosti sa svih meridijana, željni da probaju domaću kuhinju i lokalne specijalitete. Jer u domu Lazića brašno pšenice, raži, ovsa, ječma i kukuruza pretvara se u gastronomske majstorije kojima bi se podičili i mnogi profesionalni kuvari. Za ove slatke i slane đakonije zadužena je Danijelova supruga Zorica. pre svega mogu da se probaju proizvodi od brašna koje se samelje na Vodenici po Točari. Kačamak je neizostavno jelo, onda projare od integralnog brašna koje se također melje na toj Vodenici, mesi se integralni hleb, to je od čistog integralnog brašna. Onda se spremaju drugi proizvodi, pite, onda predjela, uglavnom sir, jaja, ono što ima u našoj salate razne, što ima u našem domaćinstvu, što u našoj bašti sejemo, gajimo i što možemo da uberemo iz naše bašte. Zoričinoj kuhinji dive se svi, a o njenom majstorstvu govore i brojne nagrade. Gosti naročito hvale jaretinu ispod sača, ali i neka tradicionalna jela skoro potpuno zaboravljena u drugim krajevima, čorbu i pitu od koprive, sarmicu od blitve, pihtije od boba. Naročit specijalitet predstavlja kačamak, ali poseban, takav kakav sigurno niste jeli nigde drugde. Ja sam htjela da ovaj kačamak sad malo oplemenim, pa kad skuvam kačamak, ja ga onda pokujem. To je moj, moram da kažem, izum, otkriće. Ohlađeni kačamak seče na određene oblike i uvalja se u projno brašno. Komadi tog kačamaka ohlađenog valjaju se u projno brašno, u jaje i onda u vruću vrelu mast pokuje se na klasičan način. I onda služenje prijatno. Kada priroda nekom mestu daruje toliku lepotu, onda ni ljudi ne štede reči kojim bi ga opisali. Možda zbog toga, Sokobanja je mesto koje decenijama privlači umetnike i služi im kao večna inspiracija. Sve njih ovo mesto je dočekalo, zagrlilo i dalo im kutak sveta u kome mogu da stvaraju i kome mogu uvek da se vrate. Bilo da dolaze na odmor, da povrate narušeno zdravlje ili samo da uživaju, gosti sa svih strana sveta ovde su i danas dobrodošli, jer Sokobanjci sve čekaju raširenih ruku. Za tu tajnu znao je i Dobrica Erić. Jedan od najpoznatijih srpskih književnika Banji je posvetio vanvremenske stihove koji će zauvek svedočiti o njenoj lepoti. Sokobanja u biljnom ruhu, nekrunisana srpska kraljica, poznata po vodi i vazduhu i nenadmašna vidarica. Sokobanja u biljnom moru, u zlatnom prahu lipovog cveta. Ovde suton liči na zoru, zora na stvaranje sveta.